Evo, hvala svima što ste došli na konferenciju Radničke fronte povodom povratka prava na pobačaj u Ustav. Radnička fronta već neko vrijeme sa udrugom Faktiv upozorava da je to upravo način na koji bi se popravilo stanje, znači, u Hrvatskoj u odnosu na zapravo uskraćeno pravo na pobačaj zbog visokog broja prizivača savjesti. Evo, u ožujku prošle godine smo bili u akciji sa udrugom Faktiv ispred bolnica gdje molitelji zapravo uznemiruju žene koje su odlučile pobaciti, prosvjedovali smo, upozoravali smo na tu činjenicu da je pobačaj iz Hrvatskog ustava 1990. izbačen, da je taj članak ustava ostavljen u slovenskom i srpskom ustavu, a napisan je originalno ustav u 1974. godine. Na taj ustav se veže i zakon o kojem sad ovdje često govorimo, a to je zakon iz 78. godine. Znači, zakon je direktno odgovor na članak, odnosno nastavak tog članka iz 74. godine. Utoliko možemo reći da je izuzetno važno da se, pa sad vidimo, cijela progresivna opozicija složila s nama da je pobačaj uistinu potrebno vratiti u Ustav i mi smo zbog toga izuzetno zadovoljni i pozdravljamo tu široku frontu koja se izgleda sada pojavljuje oko ovog pitanja. Ono što smo mi naveli kao prijedlog je bilo na dva načina se zapravo može mijenjati Ustav. Jedan je da se u saborskoj proceduri 1/5 saborskih zastupnika uputi promjenu Ustava u ovom smjeru, znači da se vrati to pravo na pobačaj u Ustav. A drugi način je da se kroz referendumsku inicijativu skupi dovoljan broj potpisa i onda se u Saboru zatraži, znači, promjena Ustava. Naš je prijedlog prvo išao na ovu prvu varijantu gdje smatramo da treba na njoj inzistirati. Jedna i druga varijanta ne isključuju se međusobno. Mi smatramo da je važno da se uputi u saborsku proceduru zahtjev za promjenom Ustava i da to učine saborski zastupnici. Naravno, čuli smo neke komentare da to nije za očekivati da bi se došlo do tog promjene Ustava, ali moramo upozoriti da niti zakonske preinake, preinake zakona, nije bilo izgledno da bi se izglasale. Niti niz opoziva ministara nije bilo izgledno da bi se izglasali. Ono što je bitno je da se zapravo kroz saborsku proceduru daje jedan politički stav, pa da sad citiram jednog pjesnika s desnice, noga će zvijer ostaviti trag na snijegu referendumske inicijative. E pa ovdje je isto riječ upravo o tome. Jel? Da vidimo tko kako diše po ovom pitanju. Ono što je stvarno dobro izašlo iz ove rasprave da smo primijetili i zapravo došli do toga ko kako misli po ovom pitanju, gdje nije riječ o tome što Jandroković kaže ne bismo trebali postavljati ta pitanja, ona dijele društvo, upravo suprotno. Sad tek vidimo da je riječ o manjini ultrakonzervativnoj i homogenoj koja nameće svoje ideje i svoje rigidne stavove većini, odnosno na mala vrata zabranjuje pobačaj. Bez obzira što imamo zakon koji je jednoznačan, priziv savjesti, pritisak medija, hoda za život, raznih inicijativa, raznih, znači, skupljanja potpisa za zabranu pobačaja, molitelja pred bolnicama, sve je to jedna inicijativa koja dolazi od manjine i nameće se toj većini, kao što znamo, preko 80%. Ljudi u Hrvatskoj smatra da žena ima pravo na slobodan izbor. Ono što se desilo u Americi nama je upozorenje da se ne smijemo opustiti, da moramo biti odlučni u obrani prava žena na pobačaj, jer ovdje u SAD-u gledamo u istom terminu zapravo istu ultrakonzervativnu revoluciju, da tako kažem, i tamo je prije 50 godina donesen taj slučaj, znači presedan Roe protiv Wade-a, i sada nakon 50 godina saznajemo da će moguće, znači, u SAD-u upravo taj slučaj biti pobijen, odnosno pobačaj će biti zabranjen. Kod nas imamo vrlo sličnu situaciju, znači zakon iz 78. godine koji jasno definira pravo žena na pobačaj, Ustavni sud koji jasno definira pravo žene na pobačaj i zapravo ultrakonzervativnu revoluciju koja, nažalost,
gura kroz razne prakse, a nemojmo zaboraviti da i sada ako dođe do promjene zakona o pravu na zakona o pobačaju, znači zakona o prekidu trudnoće, možemo očekivati da se ženama nametnu takozvana savjetovanja, jel? Pa da se žena mora informirati kao da sama nije dovoljno svjesna o posljedicama onog što čini. U svakom slučaju, znači naša je inicijativa i naš je prijedlog da se oporba ujedini. Sastavili smo znači taj prijedlog promjene Ustava. Treba nam 30 zastupnika koji će taj prijedlog i potpisati i nadamo se da ćemo na sastanku s opozicijom i dobiti zeleno svjetlo za to, jer kažem, tek jedno tjedan dana zapravo i razgovaramo u okviru opozicije o ovom pitanju, a postavili smo ga pred opoziciju tek u srijedu prošli tjedan. Nadamo se da će to biti dobiti zeleno svjetlo, a što se tiče referenduma, tu treba biti oprezan. Znači, neuspjeh referenduma vratio bi nas dva koraka unazad, prema tome važno je da se to organizira na dobar način, ali apsolutno podržavamo jednu i drugu inicijativu, jer one jedna i druga trebaju biti zapravo pokrenute. Evo, ja bih dala riječ članu Radničke fronte, Antonu Glasnoviću, koji je liječnik i docent neurologije, pa da iz aspekta liječničke struke nešto kaže o ovom pitanju.